Nije baš pristojno držati noge na stolici, a ja činim upravo to, jer naime, ovo su temelji stolice Bara na vodi, samo jednog od sadržaja novoga bazena ovdje na Osječkoj Kopagabani. Kao što imate priliku vidjeti, radovi su u punome jeku, a sve kako bi novi bazeni bili spremni za novu kupališnu sezonu. Nakon 46 godina ovo je prva rekonstrukcija Kopakabane. Grad Osijek će prvi puta dobiti pravi olimpijski bazen. Nažalost, do sada grad Osijek nije imao pravi olimpijski bazen. Ono što treba napomenuti da će bazeni biti prilagođeni osobama sa invaliditetom, tako da će i oni moći pristupiti kupanju i doći na Kopakabanu. Koja je promjena osim bazena olimpijskog koji je prvi puta, kao što kažemo, u gradu Osijeku, to je okrugli bazen koji će imati dodatne nove i bogate sadržaje. Poput umjetne plaže s valovima, džakuzija, slapova i već spomenutog vodenog bara. Olimpijski pak bazen, konačno u pravim dimenzijama, bit će jednake dubine na svim dijelovima, kako nalažu i propozicije sportskih natjecanja, a osim toga imat će i unutar bazensku rasvjetu. Imamo nekih 4000 kvadrata opločnjaka koji će tu, ajmo dati taj vizualni neki izgled i krasiti ovu Kopakabanu. Uz te opločnjake koji su počeli s današnjim danom, slaganje tih s današnjim danom i krenulo opločnjaka, imamo i hortikulturu, odnosno okoliš. Tu ćemo imati na dosta velikoj površini i mješavinu našu koju Unikom sam proizvodi nakon što pokupi bio otpad od građana, znači mješavinu komposta iz zemlje na kojoj će biti ubrizgana, odnosno hidrosjetva, tako da će biti trava po cijelom Kopakabani, ta trava će se preko noći zalijevati. Najvažnije tehničke stvari događat će se pak u podrumu ove zgrade, gdje će se nalaziti strojarnica. Znali smo da je do sada sustav odvodnje bio takav neadekvatan i da se klorirana voda puštala u tok rijeke Drave. Sada, evo, ovom rekonstrukcijom, dakle, pročišćena voda će ići u sam tok rijeke Drave, a isto tako, evo, cijeli objekat, odnosno cijeli ovaj kompleks biti spojen na kanalizacijsku mrežu grada Osijeka. Iz sanitarnih čvorova koji će se nalaziti u prizemlju zgrade uz tuševe i svlačionice. Na gradilištu novih bazena svakodnevno i do 100 radnika, a sve kako bi posao bio gotov na vrijeme, početkom srpnja. Prvi bazen je već, kao što vidite, iz priloženog, iza mene je, počeli smo lijepiti keramiku. Drugi bazen, onaj okrugli, je pripremljen za keramiku, znači izgledan, napravljena za keramiku. Idući tjedan počinje se lijepiti tamo keramiku u restoranu, odnosno ovom kafiću. Unutra se radi trenutno instalacije, strojarnica je kompletna gotova, sva oprema strojarnice je na gradilištu. Unutra sad dečki to spajaju, montiraju, dakle to je onaj mozak, što ja kažem, operacije. Vrlo brzo ćete vidjeti ovdje i stolariju i fasadu. Vrijednost investicije je 30 milijuna kuna, od toga 2 milijuna kuna daje Osječko-baranjska županija. Mi ćemo kompletnu Kopakabanu prijaviti u trećem kvartalu 2022. godinu preko nacionalnog plana oporavka i opornosti, gdje očekujemo da ćemo dobiti i određena sredstva. Za sve one koji kupališnu sezonu započinju nešto ranije, tu je Drava s prošle godine nasutom novom plažom, a gradonačelnik isto najavljuje za još jednu omiljenu lokaciju Osječana. Ove godine imamo Dravsku obalu Kopakabane, imat ćemo bazene, a novost je da ćemo početkom lipnja krenuti u nasipavanje i plaže na Želji, tako da oni Osječani koji se vole kupati na Želji ove godine će konačno moći se kupati u lijepom ambijentu, uz pjesak kakav je i na Kopakabani. Ovom prilikom gradonačelnik je najavio i novu ljetnu manifestaciju uz već tradicionalno osječko ljeto kulture, Ljeto na Kopiki, a osnovni preduvjet za premijerno izdanje trebao bi biti ispunjen početkom srpnja. U uvodu smo saznali puno toga, ali nismo saznali sve, a onaj tko zna sve je pročelnica upravnog odjela iz Osječke gradske uprave, gospođa Ljiljana Belajđić, s kojom smo već razgovarali na ovu temu. Dobar dan. Dobar dan i vama. Čuli smo sad od izvođača radova kako je zadovoljan dinamikom, čuli smo kako su se lijepo osigurali na vrijeme, naručili materijali, sve što im je potrebno, čim su radovi započinjali, pa zato sad nemaju problema kao na nekim drugim gradilištima. No, kako ste vi zadovoljni?
pa mi smo zaista zadovoljni i mislim, bez obzira i na vremenske uvjete, danas je krasan sunčan dan, neki dan je padala kiša, iza nas je zimsko razdoblje. Znači, ono što su bile sve moguće okolnosti na koje smo računali, zapravo su iza nas. Ono što nismo očekivali, a to su ove poteškoće oko nabave materijala, su zapravo na vrijeme preduhitrene i to iz razloga što smo inzistirali na iznimno kratkom roku građenja, tako da izvođač je zapravo da bi osigurao ugovorenu dinamiku morao odmah po potpisu ugovora, moguće i prije u tijeku već stvarno ono rezerviranja opreme, tehnike i svega skupa, rezervirati i nabaviti materijal. Ako se sjećate, mi smo u postupku nabave čak i nudili predujam jer je grad osigurao kreditna sredstva, izvođač nije koristio mogućnost predujma koja je bila u uvjetu nadmetanja, ali je, evo kažem, jednim dobrim promišljanjem i zapravo iznalaženjem načina da ostvari ugovorene rokove i naše zajedničke ciljeve, sav materijal nabavio. Vidite da je riječ već o pločenju bazena bazenskom keramikom, za one kojima to nije neka struka. Dakle, bazenska keramika nije na lageru. Mislim, mi smo još prije 3 mjeseca zapravo odabrali koja boja bazenske keramike ide. Znači, svaki ti detalji oko preljeva, znači kutnika, nagiba i svega ostaloga se zapravo dizajnira od bazena do bazena. Mislim, odabrali smo naravno osječku plavo-bijelu priču, znači nijanse plave boje, tako da su plivačke pruge označene u tamno-plavoj, ali kažem, većina toga je standardna plava koja se pokazala najzahvalnija, najuobičajenija, mislim, za bazenske vode. Pred nama je, dakle, bazen koji je potpuno nov, stara bazenska školjka nekadašnjeg olimpijskog bazena je razbijena, reciklirana, dakle, nje više nema jer ona svojim dimenzijama nije udovoljavala standardima. Najveći problem u samoj toj konstrukciji je bila promijenjena visina, znači geometrija dna bazena je bila u padu. Suvremeni standardi i natjecateljski uvjeti traže kontinuiranu dubinu po cijelom bazenu, što se sada vidi o dimenzijama drugima, to je standardno grubo 50 puta 20 metara, tako da, kažem, što se tog dijela tiče, bazen će biti spreman za sva natjecanja prema svim plivačkim standardima međunarodnih organizacija plivačkih, a što se tiče nekih drugih sadržaja koje mislim da više zanimaju rekreativce, to je da je osigurana kvaliteta vode, čistoća vode, na sve moguće načine, znači i one koji se tiču direktno korisnika, dakle tu su uve sterilizatori, automatski podvodni čistači bazena, tu je automatizirano doziranje svih kemija za zapravo pripremu bazenske vode, a što se tiče dugoročno, dakle zaštite samog okoliša, to je već istaknuo i gradonačelnik, bazenska voda se do sada odvodila ispustom direktno u rijeku Dravu, dakle tako klorirana između ostaloga, a sada se ona prethodno neutralizira i tek onda kao, kažem, uredna otpadna voda bez štetnih tvari ispušta u vodotok rijeke Drave. Ono što je bio problem prijašnjih godina je bila situacija prvo sa dotrajalošću svih instalacija, tako da smo mi zapravo punili bazen kvalitetnom vodom, vodovodskom, onu koju imamo u našim kućanstvima za redovitu upotrebu, ali ona kod vodopropusne instalacije bila vrlo često onečišćena sa različitim tvarima, prvenstveno iz razloga što cijeli sustav, bez obzira što imao sanitarne čvorove, je bio priključen na sabirne jame za kanalizacijsku vodu, a sada je priključen na kanalizacijsku mrežu koja je izgrađena u Podravlju i mi smo, kažem, kroz ovaj projekt izgradili. Sad već to više ni ne vidite, ali ispod ovoga, što se nalazi ispod. Što se nalazi ispod nas u ovim nasipima pijeska, to je taj dio kanalizacijske mreže, također je to i hidrantska mreža, mislim to su kilometri različitih instalacija. Sam olimpijski bazen, ako vidite one bijele otvore,
gdje vam se čini kao da nedostaje keramička pločica, tu su zapravo pripreme armature za ugradnju LED svjetiljki sa inox okvirima. Njih je ovdje 29, na onom drugom bazenu sa trakcijama je nešto manje 22, tako da će biti neki, ajmo reći, noćni dojam. Spominjali ste nam tu vodu, pretpostavljam da je važna stvar koju trebamo spomenuti i gubitak vode, kojeg je bilo jako puno ovdje. Da, to je ovo što sam rekla, ti gubici vode su bili što od direktnih gubitaka kod vodopropusnosti, to zbog ovog onečišćenja, dakle svaka sanitarna kontrola vode pokazala je onečišćenje bazenske vode čak prije nego što bi kupač ušao. Tako da su to bile situacije da se voda koja je velim bila ispravna sanitarno i zdravstveno na samom mjestu, jel, vodoopskrbe u vodovodu, kroz vodopropusni sustav bi se onečistila različitim tvarima iz tla i zapravo bi u bazen došla onečišćena voda. Možemo li to govoriti o nekom postupku? Pa sad u ovom trenutku ne sjećam se, mislim da sam imala neke takve podatke, ali bili su enormni, mislim u milijunima kuna su se te brojke kretale u nekoliko godina, jer bi se u toj situaciji cijela količina bazenske vode morala ispustiti da bi se osigurala kvaliteta vode. Koliko je ključna ova zgrada koju imamo sada prilike vidjeti i gledatelji na našim ekranima, to je nešto što Copacabana prije nije imala, barem ne u ovakvom obliku. Ne, u ovakvom obliku nije bila, jer cijeli ovaj bazenski kompleks je zapravo na ogromnoj površini, riječ je o 7 hektara i nama bi se desilo, pogledajte koje su to i dubine, dakle teško je iz jednog mjesta, znači centralne pripreme bazenske tehnike strojarnice, napuniti sve bazene. Znači to bi morala biti građevina još većih dimenzija za tu robusnu opremu koja je potrebna, tako da je cijelo projektno rješenje koncipirano na ovakve dvije strojarnice sa cijelim postrojenjem bazenske tehnike koje se nalaze u podzemnom dijelu ove zgrade. Centralno je smješteno upravo iz razloga da ima što manje gubitaka energije i kontrole oko doziranja materijala na optimalnom mjestu, a nadzemni dio etaže je također na optimalnom mjestu jer se nalazi između ova dva bazena koja zapravo snabdjeva, jer su u prizemlju oni sadržaj potrebni za kupače i plivače, od svlačionica do sanitarnih čvorova, ambulante i onoga sve što bazenski kompleks mora imati. Drugi bazen koji se renovira u sklopu ovoga projekta, odnosno pa ne možemo čak reći ni renovira, bolje da kažemo ponovno iznova gradi na istome mjestu, ali totalno je drugačijih i dimenzija i oblika, ali i sadržaja. Je, ovo je sada nekadašnji okrugli bazen, znači samo negdje rubno vidite gabarite tog nekadašnjeg bazena, on sad ima drugačiju geometriju, drugačije dubine i zapravo je ovo pravi bazen sa atrakcijama. Dakle, ovaj niz izvoda, to su buduće mlaznice koje vidite ovdje desno. Znači, to vam je takozvana žuboreća plaža sa 100 i nešto mlaznica. Znači, dobijete onaj efekt, jel, kao da ste u džakuziju, mislim, na nekih 55 kvadrata. Tamo odmah u nastavku su ležeće i sjedeće masaže, naravno vodene. Da, to se vidi, baš to oblik je takav, izgleda kao ležaljka. Da. Možete pretpostaviti, tu oko centralnog dijela i tako dalje je 5 kompleta slapišta. A oni tuljci koje vidite tamo u daljini, valjci mali, da. Tonski, da, valjci, kako god. Dakle, to su zapravo barske stolice Aquabara, a ono je budući šans. Sve će to biti obloženo u keramici, jel, ugostiteljski djelatnici ulaze i bit će u suhom, uvjetno rečeno, a kupači i korisnici, gosti, će zapravo biti otprilike negdje ako sjede na tom valjku, negdje do pojasa u vodi. Iznad njih, da bi to bilo ugodno, je negdje oko 100 i nešto kvadrata sjenila platna, na čeličnoj konstrukciji negdje teško je oko 3,5 tone. Ovo što vidite okolo i obodno, gdje su danas započeli radovi na opločenju, je opločenje oko bazena.
Dakle, paralelno se i taj dio radova izvodi koji će biti betonskim opločnjacima. Najveći dio će biti zatravljen, kao što je i do sada bio kao sunčalište, jer je najugodniji, naravno, za boravak, ali ovaj dio, što zbog higijene, što zbog, ne znam, ručnika, navika, kupača i tako dalje, će biti u opločnjacima. Vidjet ćete ih, kažem, uskoro na većoj površini. Danas je počela njihova montaža i možete vidjeti kako će izgledati budući obrisi Copacabane. Kao što je rekao gradonačelnik, za ove koji žele požuriti s kupanjem, strpiti se malo do 7. mjeseca i iskoristiti našu lijepu Dravu i novu dravsku obalu uređenu i nasutu pijeskom, a onda stiže i ovo. Stiže i ovo, kaže, mislim da će ovo biti pun pogodak, znači olimpijski bazen za profesionalce, sportaše, za plivače, ovaj bazen za one najmlađe do najstarijih, dakle sa svim atrakcijama, jednog kupališta, rijeka Drava kao otvoreni vodotok, u pravom smislu ono što nazivamo zelenom i plavom infrastrukturom u suvremenim urbanim sredinama. Hvala vam lijepo. Hvala vama. Hvala naravno i vama, dragi gledatelji, na pozornosti. Nadam se da se veselite ovome kao i mi.